Kako biste se osjećali da se nađete u nekom izolovanom prostoru, daleko od naviknute svakodnevnice i ljudi koji vas okružuju? Kako biste se osjećali da više nemate mogućnost da radite ono što najviše volite? I najzad, trebali odustati od svojih snova? Razmišljajte o ovim pitanjima u toku današnjeg sata na kojem ćemo se baviti analizom romana Vladana Desnice, proljeća Ivana Galeba. Vladan Desnica je rođen u Zadru 1905. godine. Rad u oblasti književnosti Desnica je započeo neposredno pred izbijanje drugog svjetskog rata. Pisao je pjesme, poeme, ali i kratke priče i novele, zatim scenarije a radio je kao prevodilac. Njegova najpoznatija dijela su Olupine na suncu, tu odmah pored nas, Fratar sa zelenom bradom, Zimsko ljetovanje, Proljeća Ivana Galeba, Slijepac na žalu, Koncert i druga. Desnica je umrao 1967. godine u Zagrebu. Roman Proljeća Ivana Galeba je moderni roman. Roman esej. Vrijeme radnje obuhvata razdoblje od godinu dana. Tačnije, od proljeća 1936. godine do proljeća 1937. Mjesto radnje je bolnica. Tema dijela – život i svijest Ivana Galeba. Ideje dijela – ostavljamo prostora – da sami dođete do zaključka. Proljeća Ivana Galeba je njegov najpoznatiji roman kojim je unio u književnost novu formu, takozvani roman esej. Pored toga što je roman esej, također je i roman toka svijesti kao i roman asocijacija. Roman esej Proljeća Ivana Galeba je nastao na osnovu sjećanja, jer se glavni junak Ivan Galeb sjeća svog proteklog života, počev od djetinstva pa do trenutka kada se našao u bolesničkoj sobi nakon povrijede ruke. Za ovaj roman karakteristično je što junak romana ne dijela, već razmišlja i rasuđuje. Razlozi zašto se ovaj roman smatra vrijednim na formalnom planu jesu sljedeći. Pažljivo određivanje dužine intonacije razmještanja i međusobnih odnosa pojedinih poglavlja kako bi izbjegao strukturnu kompozicijsku ili stilističku monotoniju desnica pomno bira i raspoređuje poglavlja različitih dužina sadržaja osjećanja i motiva desnica fragmentira priču u poglavlja koja mogu stajati i kao relativno samostalne cjeline to potvrđuje i činjenica da je prije objavljivanja romana tijelo bilo objavljivano u fragmentima po listovima i časopisima digresija je suštinsko sredstvo kazivanja rekli smo da je ovo moderni roman jer apsorbira druge književne vrste poeziju novele eseje putopise i sve to čini jednu smisavnu cjelinu Pripovjedač romana jeste ujedno i glavni lik. Riječ je o intelektualcu, muzičaru, koji zbog povrede više ne može da se bavi svojim pozivom. U romanu se sučeljavaju dva plana. Prvi plan obuhvata bolničku sobu i lica koja u nju ulaze. Drugi plan čini protekli život junaka, koji on predstavlja introspektivnim posmatranjem. Vladan Desnica roman u okviru je događajima u bolnici koje proživljava Ivan Galeb. A vremenski se sva promišljanja i fabula romana događaju u jednoj godini, od proljeća do proljeća. Roman je podijeljen na 73 poglavlja koja se mogu razvrstati u zavisnosti od toga da li je riječ o događaju ili filozofskom promišljanju pripadaju li sferi realnog ili fantastičnog o koje fazi života Ivana Galeba riječ, o kojoj se središnjoj temi govori i tako dalje. Roman ne prati hronologiju događaja, već je vođen sjećanjima i asocijacijama za ta sjećanja. Prisutno su stalna prekidanja tematskog slijeda radi postizanja kontrasta među poglavljima. Zatim, postupak ugrađivanja već objavljenih novela u doslovnom neizmijenjenom obliku u romana kao posebna poglavlja. Početak i kraj romana Desnica uokviruje istim raspoloženjem što se najlakše može potvrditi na leksičkoj razini, odabirom atributa u opisima te izborom motiva. Roman počinje i završava se proljećem. Odabravši upravo proljeće kao vrijeme radnje, Desnica stvara početnu atmosferu nakon buđenja i prvih misli o mjestu i vremenu radnje, Galeb primjećuje da je dan sunčan. Preko motiva sunca i sjene koje ono stvara, Galeb se prisjeća igre iz djetinstva kojom se zabavljao za vrijeme ljetnjeg poslijepodneva Tako autor na početku romana ističe jaku asocijativnu i emocionalnu vezu između proljeća i djetinstva a upravo djetinjstvo ističe u jednom od autobiografskih iskaza. Mislim da je djetinjstvo od neprocjenjive važnosti za svakog pisa, pa i za svakog čovjeka. Neiscrpna riznica impresija, intimnih doživljaja, prvih upečatljivih susreta, emocionalnih iskustava. Radnju romana Proljeća Ivana Galeba Možemo ovako ukratko opisati. U svom romanu Vladan Desnica prati tok svijesti glavnog junaka Ivana Galeba, koji kao 50-godišnji muzičar provodi dane u bolici jedne provincije, osuđen na četiri zida i bolesnički krevet. Glavni lik, lišen svog umjetničkog poziva, bolničke dane ispunjava sjećanjima i razmišljanjima o životu. Pisac je samim smještanjem Ivana Galeba u bolničku sobu, gdje se skoro ništa ne događa, stvorio odlične uslove za razmišljanje i sjećanja glavnog junaka. Na roman je utjecalo, kako sam autor kaže, njegovo razumijevanje muzike. O desnici je poznato da je u mladalačkim danima slušao probe šivenske filharmonije te da mu je jedna od neostvarenih želja bila postati muzičar. Ivan Galeb je muzičar u dijelu, a primjetna je muzička organizacija dijela. Desnica je u podnaslovu romana koji glasi igre proljeće i smrti najavio i sugerirao dinamičnost koju upisao u dijelo. Ovi simboli proljeće i smrti postoji u životu svakog pojedinca. Unošenjem dinamike postiže održavanje pažnje čitavca. Karakterističan motiv za filozofiju patnje je smrt, oko koje je desnica oblikovao mnoga poglavlja i teze u filozofskim razmatranjima. Jako u podnaslovu naznačava smrt kao jedno od glavnih tematskih središta, desnica ju uvodi suptilno, priprijemajući čitatelja kako bi održao sklad i kako ne bi narušio cjelokupnu harmoniju. Jasno je da je glavni lik romana Ivan Galeb. Pisac je svog junaka stvorio kao intelektualnog čovjeka novog vremena. Uz to još i umjetnika muzičara, filozofa sklonog raspravama, nostalgičnog sanjara, sentimentalca koji ima bogatu riznicu osjećanja. Ivan Galeb je čovjek koji nije želio da se preda životu na milost i nemilost i nije dozvolio da mu bolest zatvori sve vidokruge i razmišljanja. Ivan Galeb je u sjećanjima oživio djetinstvo, zlatni period u životu svakog pojedinca, koji nam se kao po nekom nepisanom pravilu u kasnijem životu čini idealnim. Ivana Galeba kao umjetnika karakteriziraju sljedeće osobine. Sinteza veličine duha, uma i talenta kontemplativna ličnost. Oslanjanje na prirodu. Umjetnika određuje talenat biti, a ne volja, odnosno htjeti. Otkriva one sitne, tanahnje unutarnje momente u čovjeku. Napušta ustaljene forme. Zahvaljujući prostoru u kojem se nalazi, galebu se tako otvaraju nove mogućnosti za razmišljanje i saznavanje novih životnih istina, ali i potvrđivanje onih već spoznatih. Galeb se tako naizmenično dotiče i prošlosti i sadašnjosti, ispunjene bolničkim mirisom i bijelim mantilima, pa iz svega toga izlači neki opći smisao sobstvenog života. Može se reći da ga je držalo u životu to sjećanje na prošlost. U njegovim razmišljanjima naći će se pitanje ljepote i žene, života i smrti, religije i Boga. U samoj ličnosti Ivana Galeba leži razlog zbog kog je ovaj roman napisan baš u ovakvoj eseističkoj formi, a ne u formi klasičnog romana. Galeb kaže Eto sam opet odlutao, na svakom ćošku pobjegnem sam sebi sa lanca. Stalno mi se mrsi i prekida nit. To mi je stara mana. Još iz detinstva. Vječito su me korili zbog te niti i zbog neprestanih digresija. A ja sam se već onda čudio. Što im je toliko do te blažene niti? Kao da je nit ono najvažnije i najbitnije što čovjek čovjeku i mada saopšti. I činilo mi se da baš u tim digresijama leži sama suština onog što želim da iskažem. Galebova kazivanja i refleksije kao da su u stalnoj igri proljeća i smrti, svjetlosti i tame. On stalno teži onoj strani života koja je osunčana. Život, ljude i sebe, Galeb vidi ili pod svjetlošću ili u sjenci. A sve što pamti, pamti po zracima sunca ili u sjeni oblaka. U sivilu svojih bolničkih dana mašta o jednom novom proljeću. Proljeće je simbol galebove čežnje za toplinom i životom. Čežnja za toplinom izvire iz osjećanja usamljenosti, a čežnja za životom i straha od smrti, koja progoni galeba u toj mjeri da je se ne može osloboditi. Zato je njegovo življanje u bolnici prilika da se vrati u proljeće detinstva i mladićstva, koja bude nadu u još jedno proljeće. Došli smo do kraja ovog nastavnog sata. Prisjetimo se pitanja koja smo postavili sebi na početku ovog sata i pokušajmo da na njih odgovorimo iz ugla Ivana Galeba. Ovaj nastojni sat vam je pripremila Saida Šehović. Hvala na pažnje i sretno!